Poplave u Jablanici odnijele su brojne živote, ali i unijele nesigurnost među mještane. Mirza Imersiha iz Donje Jablanice ne vide budućnost tamo gdje su godinama gradili svoje domove. Ja mislim da je ovo selo što tiče populacijski uništeno. Ovo će, ko nije otišao, otiće u roku, ne znam, par godina vjerovatno. Jer nije samo stvar da ti poprave kuću. Kakav je, da kažem, pogled te kuće na užas, na horor, na ruševinu. Ko to može svako jutro ustati s tim? Da gledate na to, da... Djeca, recimo, ne žele da ovdje se vrate. A nekako ja gledam opet njihovu sigurnost, ne bi ih izlagala nekom riziku i opasnosti, ne znajući šta će se sutra dogoditi. Jer koliko vidim, ništa se ne radi na pitanju ni naroda nas, ni zaštite našeg naroda, ni saniranju ovoga kamenoloma. Iako gube nadu zbog očiglednog nemara nadležnih, pojedini i dalje očekuju da nadležni poduzmu konkretne korake za popravak njihovih domova koji će osigurati i njihov ostanak u Donjoj Jablanici. Znači, moji je devet, brat, sestra, svi njihovi. I vidi, ružno je, ali desilo se tako. A sad, šta bih htio reći? Znači, izginulo ti sve, ali opet ćeš ostavlja, kome ćeš ostavljati ovo? Kome ostavljati ovo sad? Da ja sad kažem, odo ja... A da je do sad urađeno, zahvaljujući pomoći dobrih ljudi, svjedoče mještani. I danas smo svjedočili donaciji paketića dječjeg vrtića Zavidović za Mališane i Jablanice, a provjerili smo i imali pomaka kada je riječ o funkcionalnosti privremenog smještaja. Ovako izgleda kontejnersko naselje koje je predviđeno kao alternativni smještaj za porodice u Jablanici. Iako je prošlo 2 mjeseca od poplava, mještani još uvijek čekaju na useljenje. Svaki put kad dođeš da pita šta je sa tim da se smjestimo, kažu uvijek treba još struja, treba još kanalizacija. Znači evo skoro 2 mjeseca još nisu u stanju da ih osposobe. Željeznička pruga također nije osposobljena. Dio pruge koji je oštećen i dan danas doslovno visi u zraku. Na terenu ne primjećujemo ni radove, ni radnike, iako je poznato da su prouzrokovane velike štete obustavom željezničkog saobraćaja. Za BHT1, Amra Ahmetović, Donja Jablanica.